Kada nas napuste dobri ljudi, kada preminu oni koji su nam činili svakodnevicu, pitamo se, zar je baš tako moralo biti? Očito, moralo je. A kada je riječ o mladim ljudima, osjećaji su još tužniji, jeca i glasniji. Kada je pak riječ o ljudima koji su nam mnogo značili, na trenutak bismo najradije vrisnuli. Ipak trebamo zastati i razmisliti što bi nam ti isti ljudi poručili, što bi nam rekli, kako da se ponašamo. Jučer, u subotu 12. rujna 2020. prerano nas je napustio Mario Pinjuh, naš vrijedni kolega, dobri čovjek. Dragi kolega, svakim dolaskom u prostorije naše radiotelevizije unosio si optimizam. Unosio si sreću koja je oslikavala ispunjenost tvoga života, od obiteljskog ozračja, sudjelovanja u radovima hrvatskih kulturno-umjetničkih društava do medijskih angažmana. Nije lako izbrojiti priloge i reportaže koje je Mario slao i onih dana kada nije bio dežurni novinar. Gledao je Mario na višu svrhu postojanja radija kao medija, a to je prenositi sve vijesti i teme, ali naglašavati one pozitivne. Mario je djelovao u više naših redakcija, a posebno je bio omiljen slušateljima jutarnjeg programa, što su mu i sami slušatelji govorili u kontakt emisijama. Ovo je jutarnji program radija Herceg Bosne. Tako je, ovo jutarnji program radija Herceg Bosne, 22. je srpanjski dan. Dobro jutro i dobrodošli, nadam se da ste se naspavali, da ste spremni krenuti u još jedne radne pobjede i ovoga jutra zajedno uz radio Herceg Bosne. Jutro evo imamo i nekog vjetra, ali i sunca. Dobro jutro i dobrodošli. Mario je zadnjih mjeseci uređivao i vodio i informativne emisije. Izdvajamo najavu središnjeg dnevnika od 22. lipnja ove godine. Osamnaest sati. Radio televizija Herceg Bosne, program radija. Dnevnik. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u najavi dnevnika izdvajamo 66 novih slučajeva koronavirusa u BiH, prve ovogodišnje gužve na graničnim prijelazima u Hrvatskoj, strožije mjere na granici sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom, najveća žarišta ilegalnog ulaska migranata, Zvornik, Hum i Trebinje. Nevrijeme pogodilo Dalmaciju, Milanović početkom tjedna u službenom posjetu Crnoj Gori. Večeras u Širokom Brijegu predstavljanje knjige Ljubav na dva kontinenta, večeras nam u 23:45 stiže ljeto, Drežnjak potpisao za Cibonu, sutra oblačno s intenzivnim oborinama. Posmrtna povorka dragog nam pokojnika kreće danas u 17 sati ispred mrtvačnice Podjela Široki Brijeg. Obitelj će primati sućut u mrtvačnici od 16 sati. Dragi kolega, neka ti je pokoj vječni i mir tvojoj duši u vječnosti. Prati nas kako bismo još savjesnije i odgovornije radili ovaj naš posao koji si i ti tako volio. Radio televizija Herceg Bosne, obitelji pokojnog Marija, izražava iskrenu sućut. Ovaj in memoriam završavamo odjavom Marijeva posljednjeg otvorenog programa koji je uredio i vodio 7. kolovoza ove godine. Svakako preporuke da i dalje ostanete uz isti ovaj radio. Lijep vam pozdrav, svako dobro i do slušanja.